U srcu Dalmatinske Zagore smjestila se planina Dinara. Svojom pojavom ovaj odnedavno najmlađi park prirode u Hrvatskoj oduzima dah svim putnicima i namjernicima. Prirodne ljepote Dinare, njene impozantne stijene, krški reljef i prostrani pašnjaci dom su brojnom živom svijetu. A Dinara je stoljećima prehranjivala, odgajala i bila središte života mnogim generacijama. Osim žitelja koji svakodnevno ponosno i s poštovanjem gledaju ka Dinari, njeno bogatstvo i važnost prepoznato je i puno šire. Uz brojne priče i uspomene koje Dinara čuva, u njoj žive biljne i životinjske vrste, endemične i zaštićene. To je razlog laskavoj tituli koju Dinara nosi, a ulaskom Hrvatske u Europsku uniju postala je Natura 2000 područjem važnim za vrste, staništa, a posebno za ptice. Održavanjem suhih travnjaka, i to vrlo specifičnih ovdje suhih travnjaka koji se nalaze na debelim nanosima šljunka sa vrlo škrtim i minimalnom količinom tla, gdje je trava uvijek i ostala vegetacija niska. Znači, specijalan set vrsta i biljaka i životinja, gljiva pa i drugih organizama, i glavnina njih se nalazi u podnožju Dinare. Vizure raskošnih pašnjaka kojima prolaze stočari s blagom sve više nestaju i na njihovom mjestu su nepregledne zarasle površine. Nestankom ljudi, blaga i tradicionalnog načina života nestaje i iskonska priroda Dinare, ali i mnoge vrste, posebno ptičje, čije preživljavanje ovisi o ovom otvorenom staništu. Upravo zato se projekt Dinara Back to Life uhvatio u koštac s obnovom dinarskih travnjaka. Prije 100-tinjak godina travnjaci su bili puno prostraniji, ljudi su živjeli od stočarstva i stoga je jedan od ciljeva ovog projekta upravo očuvanje takvih travnjaka, odnosno vraćanje nekadašnjeg sjaja na ta područja. Na širem području Ježevičkog suhopolja u Vrlici započela je velika akcija ručnog uklanjanja nepoželjne drvenaste vegetacije. Bilo je važno očistiti travnjak od grmova šmrike kako bi se ptice travnjaka, koje su zbog zarastanja u grmlje izgubile stanište, ponovno vratile, a s njima dobrobiti pronašle i druge domaće i divlje životinje. Svoj doprinos na jedinstvenom volonterskom kampu dalo je i 20-ak studenata, budućih stručnjaka s područja biologije, šumarstva i agronomije iz cijele Hrvatske. Iskustvo i susret s Dinarom te svijest o važnosti travnjaka sigurno će koristiti u svom stručnom radu. Najveći potencijal je uvijek ljudski potencijal, dakle jako je od iznimne važnosti imati mlade, educirane ljude koji će onda preuzeti taj posao na sebe kako bi se kvalitetnije upravljalo zaštićenim područjem. Vatra je nekoć bila jedan od načina kako je domaće stanovništvo održavalo pašnjake, unapređivalo kvalitetu ispaše, ali i sprječavalo velike ljetne požare. Tijekom zime i u strogim uvjetima, zahvaljujući odličnoj koordinaciji s javnom vatrogasnom postrojbom Sinj i dobrovoljnom vatrogasnom društvu Sinj, projektnim partnerima i volonterima, uspješno je testirana metoda kontroliranog paljenja zaraslih travnjaka, a do kraja projekta na taj način je očišćeno više od 50 hektara površine iznad sela Bitelić, uz tradicionalnu stazu kojom su se stočari uspinjali u planinu na visoravan Vrdovo. Kontrolirano paljenje je prastara metoda koja se koristi otkad postoji stočarstvo, otkad ljudi uzgajaju blago. Danas isto ga provodimo kao metodu upravljanja staništem da bi se sačuvala bioraznolikost, ali da bi se isto tako i sačuvala vrijednost tih pašnjaka, odnosno travnjaka u upotrebi za ljude koji i dalje drže blago. Transhumanca, odnosno odlazak stočara s blagom u viša područja u proljeće te povratak u jesen, bio je način života mnogih obitelji. Prepoznata je kao dio identiteta i tradicije ovog kraja, te je upisana u UNESCO-vu nematerijalnu kulturnu baštinu. Nekad nas je bilo više na Dinari, bilo je više blaga, bile su kuće, kolibice, stanovi, sad je to drugačije.
Danas je transhumanca rijetkost, no preostali stočari svakodnevno nastavljaju brinuti o svom blagu najbolje što mogu. Biti mladi stočar nije lako, jer ima zahtjevnih poslova. Ako to ne volimo i ne radimo s ljubavlju, od toga nema ništa. Dobro poznavajući krajolik, čovjek je razvijao i usavršavao vještinu korištenja prirodnih resursa. Gradeći dom i koristeći kamen kako bi si olakšao život, čovjek je brinuo i o resursima pitke vode. Dinara tako danas obiluje bunarima i lokvama koji su važan izvor vode i utočište su raznim biljkama, kukcima, sisavcima i pticama. Kako bi očuvali prirodu, ali i oživjeli lokalnu baštinu, uz obnovu travnjaka obnovljeno je i ono što stočari koriste za tradicionalno ekstenzivno stočarstvo. Očišćene stoljetne staze, uređeni suhozidi i obnovljeni bunari i lokve na padinama Dinare rezultat su vrijednih ruku koje su učile i usavršavale vještinu suhozidne gradnje. Kod suhozida je specifično što nema nekog vezivnog sredstva između, nego se zida u suho. Znači zida se samo sa kamenjem, bez umetanja i kakvog betona ili nekakvog vezivnog sredstva. Intervencija je to u prirodi, ali je sarađeno sa prirodnim materijalima i ne narušava previše sam krajolik. Raditi s lokalnom zajednicom, surađivati s brojnim drugim dionicima te poticati održiv razvoj dinarskog područja pokazao se itekako moguć. Izazovi koji ostaju, poput još jačeg zagovaranja za promjene kako bi obnova travnjaka u budućnosti bila jednostavnija, su podsjetnik, ali i motivacija svima za očuvanje prirode i njeno održivo korištenje. S ovcama, ja sam svoj na svome, ovo je moje mjesto ovdje koje sam tu rođen i živim tu. Tako. Ako odu svi mladi, ko će ostati? Neko mora ostati ovdje. Simboli marljivosti težaka dinarskog krša, ljubav prema ovom kraju te jedinstven način života bili su i ostali motiv za očuvati ovu iznimnu prirodnu i kulturnu baštinu. Snažna povezanost s prirodom, njegovanje tradicionalnih vrijednosti u modernom društvu te duh zajedništva svjedoče da je Dinara itekako živa. Stoga dugotrajno i uspješno očuvanje prirode Dinare ostaje na svim generacijama. Baš kao što ćemo i sami reći, čuvajmo naše blago.